Ponekad psi govore toliko jasno da ih i mi ljudi možemo razumjeti. Rekla je to Turi Druga u svojoj knjizi, a njezina učenica Rina Anić, instruktorica i savjetnica za školovanje i ponašanje pasa, te članica stručnog tima Ridoga, ne sumnja da je tome tako. Rina, prije svega, dobar ti dan. Dobar dan. Znamo, dakle, sasvim pouzdano da i psi, kao i mi ljudi, komuniciraju. Doduže, ne nužno nama nekakvim uvijek razumljivim jezikom. Od kada nam oni to tako nešto žele reći, na koji način nam to poručuju i što nam imaju za reći? Zašto je važno da ih mi na kraju krajeva naučimo razumijevati? Pa ovako, možda da krenemo iz početka, a to je da kažemo da su psi društvene životinje. Sposobnost komuniciranja je kod pasa urođena. Znači, oni se sa tom sposobnošću rađaju i u dobi već od 6-7 tjedana su zaista pravi stručnjaci u svemu tome. Treći naših pasa živjeli su u čoporima i preživljavanje tih životinja ovisi o našoj sposobnosti komuniciranja. Znamo da su zajedno lovili, da su se zajedno brinuli za mladunčad i iznimno je bilo bitno živjeti u miru bez međusobnih konflikata i naravno nanošenja ozljeda. Upravo te iste komunikacijske vještine naslijedili su i naši psi. Oni koriste u interakciji međusobnoj i naravno interakciji sa nama ljudama, jer to je zaista jezik jedini koji poznaju, misle da ga svi razumiju i da ga svi pričaju. E sada, pošto mi živimo zajedno, znači ljudi i psi, iznimno je bitno prepoznati što psi govore, kako se osjećaju, da li ih nešto boli, kako bi za ostalo mi se mogli izbići nervozu, visoko stresno stanje pasa i napad životinje, da li na drugog psa, da li na čovjeka ili čak na nas ili naše dijete. Psi govore, odnosno izražavaju svoje osjećaje na više načina. Znamo svi da psi laju, poznaju nogi i govor tijela, međutim možemo reći da su najznačajniji jednako tako najmanje poznati dio komunikacijskih vještina pasa upravo calming signalsi. A možemo ih opisati kao nekako dobronamjerne geste. Ajmo mi se zaustaviti novim calming signalsima, odnosno umirujućim signalima, recimo to tako. Dakle, rekla si da ih psi koriste kao nekakve geste kojima nam žele nešto poručiti, no shodno svemu tome, što bi nam ti savjetovala? Dakle, imali nekakvih instant preporuka koje nam sad možeš dati? Kakav bi trebao biti nekakav naš odgovor na te zapravo učestale calming signalse koje nam naši psi upućuju i koji su oni najčešći koji možemo razaznati? Ovako, možemo reći da poznajemo danas preko 30 signala, a najznačajniji su zijevanje, oblizivanje, šmirkanje, skretanje pogleda, okretanje glave, čak i njuškanje po tlu, nekako sporo hodanje. Možemo reći cijeli niz nekakvih gesti i signala koji inače psi manifestiraju u nekakvim raznim situacijama, međutim u određenim situacijama zaista imaju komunikacijski značaj. Calming signals imaće prvenstveno ukazati na vlastite pozitivne i prijateljske namjere. Možemo uzeti za primjer, odrasli pas drugom psu će prići u luku, neće trčati direktno na glavu drugom psu, jer je to potencijalno opasna situacija. Čak ako ide direkt prema drugom psu, tada će prići uz nekakvog skretanje pogleda, oblizivanje, okretanje glave u stranu. Ukoliko bi se druga strana, znači drugi pas ili čovjek sa druge strane, činio nekako uzbuđenim, nervoznim, naglim ili čak agresivnim, što može u konačnici rezultirati konfliktom, pa će ih upravo calming signalsima pokušati primiriti i smekčati. Možemo isto tako reći, vrlo je bitno da su calming signalsi i prvi znakovi nemira, nelagode, boli ili čak stresa životinje. Ignoriranje tih znakova izvodi kao ozbiljnim i opasnim situacijama. Mislim, ukoliko se situacija ne primiri, uslijed će on sve to skupa najavi calming signalsima, može nastupiti konflikt, odnosno životinje čak može napasti. Ako je dijete, to reći pa i primijetimo da pas počne zijevat, znamo da mu je već puna kapa, mislim, osim čega bi odgovoran vlasnik zaista trebao s mjesta reagirati, maknuti ili dijete psa, odnosno ili psa skloniti na sigurno. Tako da se ne daj Bože nešto desi. Rina, meni se nekako čini da ćemo se na ove calming signal se još vratiti. Vrati. Toliko je toga što moramo reći, no evo, za sada hvala ti novim informacijama za koje ne sumnjam da su zaintrigirale naše slušatelje. Možemo li najaviti o čemu ćemo razgovarati kroz tjedan dana? Naravno, idući tjedan ćemo pričati o ugrizima i o napadima pasa, što zaista vjerujem. Jedna od najžešćih tema o kojima se može pričati. U svakom slučaju, Rina, hvala ti lijepa. Vjerujem da će naši slušatelji biti s nama i za tjedan dana u isto vrijeme na 984. Hvala vama.